Ja sam Štefica Posarić, imam 18 godina, završavam srednju školu u Bedekovčini, smjer arhitektonski tehničar. Sudjelujem na nekoliko školskih projekata. U slobodno vrijeme bavim se sportom i politikom. U sportu sam vrlo uspješna. Sudjelovala sam na nekoliko državnih i međunarodnih turnira gdje sam osvojila važnija mjesta. Sportom se bavim već 6 godina i povremeno treniram mlađu djecu, tj. male klince. A u politici sam tajnik mladeži stranke u svojem kraju i na županijskoj skupštini sam član savjeta mladih. Za sebe mogu reći da sam jako uporna u svemu što radim, zato postižem jako dobre ciljeve. Vrlo sam marljiva, što se može vidjeti iz mojih ocjena, te sam jako tvrdoglaво dijete. Građevinsku školu sam upisala iz razloga toga što najprije nisam znala ni u koji bi smjer krenula, te sam malo istraživala po internetu i naišla sam na građevinsku školu u Bedekovčini i vidjela taj smjer arhitektonski tehničar, proučila malo predmete koje one koriste u svom obrazovanju, to me privuklo i tako sam upisala srednju školu. Politikom sam se prvenstveno počela baviti iskreno zbog svojeg oca, to jest on me upisao da budem samo kao član, no kada sam išla s njim na neke sastanke i tako tome slično, onda sam zapravo shvatila da ja mogu doprinijeti tome i tako sam postala tajnicom mladeži svoje regionalne stranke u svom kraju, te sam svojim radom dospjela do Savjeta mladih Krapinsko-zagorske županije. Sportom sam se počela baviti prije 6 godina. U početku je to sve bila zezancija i nešto me privuklo jer sam se trebala negdje pod navodnicima recimo ispuhati. No, kako je to sve krenulo, super mi je išlo, zanimalo me sve više i više, postala mi je navika i sad jednostavno ne mogu više da ne treniram. Položila sam prošle godine crni pojas, te sam sada instruktor prvi dan. Hodam po natjecanjima, treniram malu djecu. Na natjecanjima sam također vrlo uspješna. 2012. godine sam bila prvak države u samoobrani. 2013. sam u Čačincima Open bila najbolja seniorka te osvojila prvo i drugo mjesto. Naravno da slobodnog vremena imam, jer uz dobru organizaciju sve se da posložiti i slobodnog vremena se uvijek nađe. Smatram da ja nemam svojeg uzora, svi imamo mane i vrline, te uvijek treba slijediti samo svoje srce i biti svoj. Jako sam sretna što ste me izabrali za svoj projekt. Smatram da sam još uvijek mlada da bi imala neki svoj životni moto, jer nisam prošla puno toga u životu i mnogo iskustva me još čeka, no kao što sam i prije rekla, samo treba slijediti svoje srce i biti svoj.